Naši, dobrodošli u još jedno izdanje emisije Alter Ego. Nadamo se da smo mi falili barem onoliko koliko ste vi nama falili. Danas se družimo ispred Muzeja suvremene umjetnosti u Zagrebu. Zato pođite s nama u okolicu muzeja i otkrite što smo vam pripremili. Idemo. Idemo. Ema, pa ne. E, Fedorje, su tebe vodili cirkus kad si bio mali? Išli smo minimalno jednom mjesečno. Vau, pa ti si imao super djetinjstvo. Ma da, pa bilo je super. Išli bi kod maminih roditelja na selo, ma bilo je prekrasno. Selo? Ma čemu ti pričaš? Pa da, baka, djed, selo, životinje. Svaki put kad bi išli tamo, tata je rekao, idemo u cirkus. Okej, vratit ćemo se na to, ali sad ćeš upoznat što je pravi cirkus. Tebe, gledatelje, vodimo u čaroban svijet novog cirkusa i družit ćemo se s umjetnicima iz kulturne alternative mladih Kam Hram koji dolaze iz Splita. Ha, ček, ovo nije bio pravi cirkus. Pa, bojim se da ne. Morat ćeš tatu pitati. Ja se ispričavam, moram samo poziv jedan obaviti. Kaos. Kaos, muka i sreća. Najdraže lajeve babetine. Ljubav, luđaštvo i... kokošinjac. Teško je u samo nekoliko riječi opisati dinamičnu splitsku šestorku pod nazivom Kam Hram, centar novog cirkusa. Poštovani gledatelji, moje ime je Mirta Lučin. Ja sam Dajana. Bog, ja sam Ivana. Dora. Antonija. I Anta. Svoju ljubav prema cirkusu, glazbi, glumi, plesu i sceni, djevojke iz kulturne alternative Mladi Hram uspjele su ujediniti u udrugu koja postoji već 15 godina. Udruga povezuje umjetnost neverbalnog kazališta s kazalištem novog cirkusa. Posebnu pažnju posvećuje edukaciji mladih i širenju alternativnog kulturnog izričaja. Jedna kombinacija posla i zadovoljstva i zabave kad radimo. Iako dok pripremamo cijelu tu predstavu, to je jako iscrpan posao. Nešto što stvarno volim i srca radim, jer da nisam, sigurno bi se dali dana pokupila. Smo unijeli u ovu predstavu sve što smo mogli od psihofizičkih, mentalnih svakakvih izdataka. Tako da definitivno je više umjetnost nego posao. Unatoč međusobnim razlikama, djevojke iz Hrama drže se zajedno, kao obitelj. No ni to ne može spriječiti kaos i svađe u kreativnom procesu. Tada ih, kako kažu, veže ljubav, ali i... I neka doza, valjda da volimo se mučiti međusobno. Neka doza ludila, definitivno. Da. Nema šefa, svi smo šefovi. Imamo predsjednicu razreda i blagajnicu. A mi smo ostale. Mi smo trećice. Da. Dosta smo, ja bih rekla, svoje glave i svaka od nas misli da ona zna najbolje i onda je to šest glava i šest režisera, što nikako ne zvuči dobro. Pa ja ni puno smo se namučile i svađale i tako dalje, ali evo ipak nakon smo uspjeli podijeliti to svoje svađanje i kaose i luđaštvo na pozornici i uspjeli dobiti pozitivan feedback od publike. Kreativan kaos njihov je najmanji problem. Osim stalnih prepreka nezavisne kulture poput financiranja, djevojke iz Kam Hrama muči problem nepostojanja statusa cirkuskog umjetnika u hrvatskom zakonu. Mislim, broj uloženih sati da. I neka novčana dobit, o tome se uopće ne može razgovarati. Da. Da. To je više entuzijazam i zaista ljubav prema tome. Tako da uvijek su neprofitne udruge i nekakva subkulturna scena i organizacije pojedinci bili stavljeni u drugi plan naspram ovih drugih bitnijih organizacija. Tako da trud cirkuskih umjetnika u Hrvatskoj je stvarno ono borba jedna. Ajme, sve je crno, nije to ne. A mi smo šareni.
bez obzira na situaciju, hramovske aktivnosti i radionice redovno se održavaju. Trenirajte s nama, družite se s nama, zovite nas gdje god dođemo, gdje god. Pozdrav svima. To, mir u svijetu. Iako je danas uobičajeno vidjeti treniranog slona na pozornici u cirkusu, prije više od 150 godina ove velike životinje penjale su se na kazališne daske. Davne 1829. u predstavi Siamski slon, slonica Mademoiselle de Jec izvodila je razne trikove, a zahvaljujući njoj predstava je bila izuzetno popularna. Jedan cirkuski slon zaslužan je i za usvajanje nove riječi u engleskom jeziku. Naime, riječ jumbo, koja znači velik, u engleski je navodno ušla zbog istoimenog 3 metra visokog slona. Sredinom 19. stoljeća na rijekama Mississippi i Ohio mogao se vidjeti neobičan prizor, plutajući cirkus. 13-metarski brod mogao je primiti do 3.500 ljudi, a njegova plovidba okončana je početkom američkog građanskog rata. Dobro, šta radiš? Šta izgleda, šta radim? Hvatam Pokemone tu ispred muzeja, Ema. Ko to radi još uvijek? Ko to radi, Ema? Gle, tak si zaradim nešto sa strane, a to ti je proširena stvarnost, tehnologija budućnosti. To će ljudima olakšati svakodnevicu, ti to ne svačaš. Okej, okay, čudno, ali zvuči zanimljivo. Ajde, daj da shvatim. Pa kak? Daj pogledaj, mislim. Tehnologija budućnosti? Dakle, mogu našem uredniku sad staviti rogove? Revolucionarno. Ma, Snorlax moj napredni, bravo. Prošle godine mnogi su svoju stvarnost proširili loveći zamišljena bića u stvarnom prostoru, igrajući popularnu Pokemon Go mobilnu igricu. Status globalnog fenomena igra velikim dijelom može zahvaliti augmented realityu, tehnologiji proširene stvarnosti. Njen razvoj se nastavlja te se preko industrije zabave širi i u druge sfere. Proširena stvarnost je naziv za skup tehnologije koje omogućavaju onom ko nosi ili određene naočale, kao ove koje ja imam sad na glavi, ili, na primjer, mobilne uređaje i pokazuje i gleda u neku scenu, da mu se na ekranu prikazuju objekti koji su još dodatno integrirani sa postojećim okolišima. Ivo i Matej, koje smo pronašli na FER-u, svakodnevno rade na usavršavanju ove tehnologije. Kao magistri računarstva, prepoznali su veliki potencijal proširene stvarnosti, koja nas, za razliku od još uvijek popularnije virtual reality tehnologije, ne odvaja od realnosti. Što znači da naočale koje ja sad nosim, one znaju gdje su oko mene stolovi, zidovi. Recimo, ja kad ovako sad kliknem negdje na zid, naočale skeniraju i vide gdje su prepreke, koje su zbilja fizičke prepreke u ovom prostoru. I evo ovdje možemo vidjeti zapravo primjer kako bi u budućnosti mogao izgledati neko radno okruženje, gdje zapravo imamo Holland za neke virtualne augmented reality naočale i dodajemo koliko god monitora nama treba. Možemo oko sebe imati 6 virtualnih monitora koji mogu prikazivati bilo što, web browser, bilo kakve filmove, videe, uz to još neke 3D modele, tako da zapravo u budućnosti nam možda i neće biti potrebno imati laptop i monitore dodatne i tipkovnice, nego imamo jedne naočale i sa interakcijom s tim naočalama možemo imati cijelu radnu okolinu. Proširena stvarnost bi u bliskoj budućnosti mogla postati ključni alat mnogih profesija. Poznati lanac namještaja već je izbacio aplikaciju kojom prije kupovine možete isprobati proizvode u stvarnim dimenzijama svog doma. Na tržištu će se uskoro naći i pomoć za sastavljanje namještaja bez pisanih uputa. Ovakve tehnologije iznimno su zanimljive, na primjer, u raznim sferama modeliranja, znači 3D modeliranje ili, na primjer, u arhitekturi, u građevini i slično. Iznimno su zanimljive u edukaciji, gdje vi možete onda studentima, recimo, veterine, medicine, prikazati vrlo detaljne objekte zbilja u 3D-u, koje oni mogu vidjeti i doživjeti na neki način, ili čak i, recimo, kirurškim zahvatima, gdje kirurg s jedne strane svijeta može, znači, pomoći kolegi s druge strane svijeta, jer na neki način vide, virtualno se mogu zamisliti gotovo da su u istom prostoru. Već danas tako rade i Ivo i Matej. S obzirom na to da je Ivo na doktoratu u Engleskoj, suradnja sveučilišta u Oxfordu i FER-a često se odvija na daljinu.
Njihov istraživački projekt za cilj ima osigurati korisnicima proširene stvarnosti sigurnu komunikaciju. Gledali smo kako najbolje osigurati da kad se nađemo negdje u blizini ili kad u daljinu želimo surađivati, kako da naši dva uređaja koje nosimo na očima se povežu, bez da se neko treći koji je možda u istoj prostoriji može povezati. Sigurnost korištenja proširene stvarnosti nameće se kao važan faktor, pogotovo ako se predviđanja o razvoju i upotrebi tehnologije ostvare. Moje predviđanje je kroz idućih 5 godina da će proširena stvarnost postati jako velika stvar u našim životima, kao što su danas mobiteli ili laptopi. Inicijativa koju smo započeli početkom ove godine, ovo je naš treći edukacijski ciklus. Mi zapravo pokušavamo pružiti edukaciju iz onih područja koja tradicionalno, odnosno klasično obrazovanje zanemaruje. Vjerujemo da je iznimno važna da su ta područja iznimno važna za dobar život kako pojedinca, tako i za jedno zdravo društvo koje vjerujemo da je naše trenutačno baš i nije. To znači razmišljati kritički za vas. Što bi za vas značio pojam razmišljanja na kritički način? Naša primarna motivacija ovdje je da potaknem ljude da malo više preispituju i teze i standarde i politike koje nam se plasiraju u društvu. Malo smo prepomireni sa situacijom, čini nam se. Problem u tome da vas ljudi uopće ne slušaju. Apsolutno. Vi nekom nešto želite reći. I to sam osjetila zapravo kad sam jedanput svjedočila jednoj raspravi gdje je jedna osoba tražila druge osobe nešto što nije bilo, znači, fizički moguće. Treba savladati sustavno jedan cijeli niz područja, to je jedno interdisciplinarno široko područje, konkretne vještine da bismo mogli drugačije vrednovati i percipirati ono što doživljavamo iz naše okoline. Tu uključuje i psihologiju i studije medija i lingvistike. Ima tu jako puno stvari koje jednostavno treba i formalno obraditi, a ne samo se nadam da spontano super znamo razmišljati. E, Ema, mislim, planiram si kupiti novi bicikl, pa sad ne znam ako imaš neki savjet za mene. Pa ti si ovako napredan, pa zašto si ne kupiš električni bicikl? Aha, misliš kao na struju? Mislim, ja znam, ja to sve pratim, ja to znam, ali me čisto zanima ako imaš neki prijedlog za model. Mislim, nije za mene, ja znam sve, ali ne vidim šta bi se curama svidio. A, to, pa onda pogledaj prilog koji smo pripremili. Mladi Matko Pečanić napravio je svoj električni bicikl. Možda dobiš neku ideju. Ha, baš me zanima kako to izgleda. Neke stvari se ne zaboravljaju, poput vožnje bicikla. E pa ovu vožnju biciklom sigurno nećete zaboraviti. Razlika između bicikla Matka Pečanića i vašega nije velika. Jedan mali motor i hrpa baterija. Pa prednosti naspram običnog bicikla su naravno to što se ne umarate, znači nećete nigdje doći na posao ili s posla izmoreni. Vožem nekakvim biciklističkim stazama, ja u stvari sve zaobilazim. I u Zagrebu stižem, mogu reći pouzdano, do svake točke brže nego automobil. Naravno, znači, razlike naspram javnog prevoza su neusporedive. Znači, u autobusima i tramvajima je uvijek vruće, karte su, ajmo reći, dosta skupe. Znači, vožnja ovakvim električnim biciklom košta za 50 km, znači ovaj domet koji sam naveo, košta 2 kune, možda nešto manje, što je zapravo jako isplativo. Znači, svaki dan do faksa i nazad ja dođem za nekih 50 lipa, što je skoro ništa. Bicikl ne poznaje nikakve prepreke. Moguće ga je voziti po bilo kakvom terenu i svim vremenskim uvjetima. Osmišljavanje u stvari rada nije trajalo dugo, jer, ajmo reći, cijela ideja se jako brzo sklopi u glavi. To nije toliki problem, puno je više trajalo pronalaženje dijelova, a samo kupovanje. Maksimalna brzina ovog bicikla je 70 km na sat, no za potrebe vožnje po gradu ograničen je na 25 km na sat. Znači, ako ste malo agresivniji vozač, puno kočite, dajete gas, onda ćete preći nekih 30 km. A ako vozite umjerenom brzinom, cijelo vrijeme skoro konstantno, prećete nekih 50 do 60 km. I dok se ljudi kuhaju tramvajima,
vidite u njihovim pogledima da bi se radije vozili na biciklu poput Matkovog. Iskušenju nije mogao odoljeti ni naš novinar. Ovaj bicikl, znači, svakodnevno dorađujem kad god uhvatim vremena. U zadnje vrijeme je malo teže uz fakultet i druge obaveze, ali ja mi reći da kad god uhvatim slobodnog vremena napravim nekakvu prenjaku, nekako poboljšanje. Matko ne planira stati samo na poboljšanju ovog bicikla. Njegova vizija za budućnost uključuje, kako nam je sam rekao, nešto novo i nešto veće. No o čemu se točno radi nam je obećao otkriti tek kada projekt bude u završnoj fazi. Walter Arnold bio je prva osoba na svijetu kažnjena zbog prebrze vožnje na biciklu. 28. siječnja 1896. Arnold je svoj bicikl vozio nevjerojatno brzih 13 km na sat, što je za 3 km na sat bilo brže od propisanog. Kako bi ga uhvatio i naplatio mu kaznu, policajac je također morao sjesti na bicikl. Krajem 19. stoljeća popularizaciju bicikla kao prijevoznog sredstva prepoznale su i feministkinje i borkinje za prava žena. U biciklu su našle znak ženske emancipacije od muškaraca, a američka feministkinja Susan Anthony ustvrdila je kako je bicikl više od bilo koje stvari na svijetu omogućio emancipaciju žena. Nizozemska je poznata kao zemlja biciklista, pa je logično da se tamo ruše i biciklistički rekordi. Zato su Nizozemci 2015. sastavili najduži bicikl na svijetu, dug skoro 36 metara. Biciklom moraju upravljati dvije osobe, jedna na početku da upravlja skretanjem, a druga na kraju koja okreće pedale. Tvorci ovog giganta tvrde kako nije problem voziti bicikl sve dok se ne dođe do prvog zavoja. Došli smo do posljednjeg priloga današnje emisije, u njemu donosimo priču o jednoj uistinu inspirativnoj mladoj ženi. Lana Rosić rođena je s kraćom desnom nogom, ali to je nije spriječilo da se osjeća ugodno u svojoj koži i da se ne stidi svoga tijela. Lana je studentica radne terapije i uz to uspješna sportašica. Dio je hrvatske reprezentacije u sjedećoj odbojci koja je, kako kaže, veliki izvor snage, a u budućnosti cilj joj je svojim radom pomagati drugima. Pogledajmo Laninu priču. U sastavu ženske odbojkaške reprezentacije, koja postoji već 5 godina, je 10 cura s invaliditetom u donjem dijelu tijela. Među njima je studentica Lana Rosić. Osjećam se ponosno jer sam dio, znači, da predstavljam svoju državu i kroz ovaj sport sam uvidjela neke svoje sposobnosti koje prije nisam primjećivala da ih mogu imati. Reprezentacija je sudjelovala na 2 europska prvenstva, a ove godine će grb ponosno nositi pred domaćom publikom u Poreču. Kao i svakom reprezentativcu, bilo u kojem sportu, je, znači, to je stvarno ponos da izađeš ispred ljudi i da ti predstavljaš, znači, tu državu. I, ne znam, uvijek kad izađemo na teren, uvijek te ono ponese malo da osjećaj. Su igrači iz ove ekipe postali su prava mala obitelj. Jako malo cura ovoga nam dođe, zato jer ipak možda ima i neki sram od toga da su, na primjer, izgubile nogu, pa onda ostanu, znači, u svojoj kući, a mislim da je najbolja rehabilitacija uz sve nas. Ipak je tu neka podrška, vidi da nije jedina. Od samih početaka reprezentacije, Lani veliku podršku pruža su igračica Zorka. Ja je mogu biti kao mama, ali ne vidim tu razliku. Dosta je zrela, dosta je odgovorna, samostalna i kao osoba. Stvarno, ja mogu sve najljepše reći o toj osobi kao Lana. Uz Lanu, u reprezentaciji sjedeće odbojke je još samo jedna studentica. Osim što je Lanina suigračica, Ana Marija je njezina cimerica. S obzirom da nemam sestru, dobila sam zapravo sada jedan vidi kako je to imati sestru i nekoga sa sobom. Ja sam iskreno vrlo sretna što sam s njom u sobi i što imam nekoga na koga se mogu osloniti. Obitelj je pružila potpuno slobodu da se ponaša kao i svako drugo dijete. Djetinjstvo, nisam imala neke velike poteškoće. Tu su najveću ulogu odigrali moji roditelji, koji me uopće u ničemu nisu, znači,
razlikovali, na primjer, od druge djece. Čak i ono kad bi ja, na primjer, pala, oni su me ono, digli. Ja se nisam osjećala da se trebam osjećati drugačije i posebno, a to je vjerojatno i djecu privuklo da me ne gledaju na drugačiji način. Ana se ne srami sebe ni svog tijela. I to pokazuje svojim načinom odijevanja. S ponosom nosi haljine i suknje, baš kako bi pokazala dio sebe, svoju ortoprotezu. Možda su bila ono ogovaranja kad me vide vani, ali mislim, ako to meni ne smeta da ja nosim, mislim da ne bi trebalo ni drugim ljudima smetati. Lana je prohodala s prvom protezom kada je imala samo 10 mjeseci. Nisam ja imala ono navikavanje na nju, nego ona je meni bila potrebna da ja, znači, hodam, trčim, obavljam sve ono kaj djeca u najranijoj dobi rade. Da je ona bila dio mene i nije, znači, da je to sad proteza, nego je to ortoproteza, to je moja noga. Premda se ne osjeća različitom, dijeli povezano s ljudima sličnih sudbina, što je motiviralo za njezinu buduću profesiju. Radnu terapiju. Nek se ne ljute druge, stvarno ovoga poštujem. Znači, druge ljude zdrave, ali mislim da možda čak i osobe s invaliditetom se više imaju neko razumijevanje, jer su bile u istoj situaciji koji drugi. Lana kao odraz pozitivne energije i unutrašnje ljepote, inspiracija je mnogima. Svoje tijelo ponosno pokazuje i profesionalnim fotografima. Modele kao koji imaju, ne znam, neku poteškoću. Ta osoba, znači, bilo kakva da je ona stvarno, znači, original i da mora biti ponosna na sebe da je baš takva. Da nema, znači, iste osobe na cijelom svijetu. Lana je zasigurno original i dokazuje kako je velike stvari moguće ostvariti samo s malo volje i truda. To je to od nas za danas. Nadamo se da ste uživali i nešto naučili. Vidimo se idući put. Bok! Kaj je ovo trobi? Ma nemam pojma.